naš hipermarket ima 6000 kvadratnih metara. Evo, izgradnja trajala je 6 mjeseci. Zaposlili smo 37 novih radnika. Raspolažemo sa više sadržaja, od čega izdvajamo. Znači, veliki market prehrane. Na gornjem spratu imamo, znači, posuđe, bijelu tehniku, tepsone, dječju igraonu, gdje se djeca mogu malo zabaviti. Napravili smo već sportski centar koji ima 5000 kvadrata. S tim nismo ga još otvorili, to još je u izgradnji. Otvorit ćemo kroz neki desetak dana i dječja igraona za na van, i plan nam je da otvorimo jednu automatsku autopravodnicu. Da domaće proizvođače prezentiramo. Zaboravio sam napomenuti da naš objekat ima i mjesnicu, da ćemo gledati da sa cijenama budemo najpovoljniji. I to je to, ono, ukratko. U prvom spratu raspolažemo sa preko 20000 artikala, a na drugom spratu, na kojem je posuđe i to, imamo negdje cirka 8000 artikala. Ima i dosta gostinskih sadržaja. Imamo restoran i pizzeriju. Restoran se nalazi na prvom spratu, tu će biti gotova jela, a na drugom spratu je pizzerija, kafe pizzerija, u čijem je skupu i dječja igraona. Završila sam tekstnu školu i 10 godina sam bila na birovu. I ovo je tvoje prvo radno iskustvo? Jest. Reci mi, kako ti je i šta očekuješ od ovoga? Pa, super mi je. Nadam se da ću ostati ovako. I da će biti dobro. Pa treba, ovo je jedan veliki potez da napravite kladuš. Znači, nama treba još neki ovakvi objekata što se tiče ovog stvarno. Ovo je stvarno jedan dobar potez što se tiče, i svako treba biti zadovoljno, znači, s tim. I puno toga na jednom mjestu ima. Puno toga, stvarno veliki izbor robe, znači, dođeš, što treba izabereš. I velik parking, igralište za djecu. Je, stvarno. I igralište za djecu, i za odrasle, za sport, za nogomet, tenis, to je sve. A domaća firma? Domaća firma, domaći čovjek, naš čovjek tu. Lijepo mi je radno zaposlenje, zadovoljna sam poslom i hvala mome šefu što mi je dao priliku da se zaposlim kod njega u njegovoj firmi. Ovo je tvoje prvo radno iskustvo? Da, jest. Reci mi, završila si srednju školu? Trgovačku srednju školu. I odmah nakon završetka si? Ne, nisam. Nisam, bila sam bez posla 7 godina i dobila sam priliku evo sad za posao. I šta očekuješ od posla? Očekujem da ću ostati, ako Bog da, ovdje.